Većina tvari i materije koju vidite oko vas se zapravo nalazi u agregacijskom stanju koje zovemo čvrsto. Zašto ne možemo ugurati prst u zid ili eventualno proći kroz taj zid? Pogotovo ako znamo da je tvar napravljena od molekula, a molekula od atoma, atomi od protona, neutrona koji su u jezgri i malog elektrona koji se nalazi negdje u oblaku oko jezgre. Atom je više od 99% napravljen od ničega, od praznog prostora, od vakuma. Zapravo, 99% atoma nije napravljeno, nema ništa. Olovka koju ostavite na stolu, bit će olovka i sutra, i preko sutra. Atomi su toliko stisnuti jedni uz druge u čvrstom, ne samo da mi ne možemo proći kroz tu tvar, nego i to tijelo zadržava svoj oblik i volumen. I to vrijedi dok ne promijenite uvjete, dok ih ne rastavite, ne razrežete, ne rašarafite, ne zagrijete. Zbog toga to vrijedi u nepromjenjivim uvjetima. I dok god nema rezenja, dok god nema gorenja, dok god su ti isti uvjeti, čvrsto ostaje čvrsto. I svaki atom, svaka molekula ima svoj nekakav ples. Znanstvenim rječnikom reći ćemo da on vibrira, da titra. On nije sam, u društvu je mnogih drugih i zbijeni su zajedno. Nema nikakve socijalne distance. Svako je na svome mjestu. Prostor između čestica je relativno maleni i svi plešu, svi vibriraju, svi titraju. Ta njihova povezanost im zapravo ne dozvoljava puno slobode. Mogu ići simte, tamte, tamo vamo, ali više manje su na istom mjestu. Znanstvenim rječnikom bi se reklo da titraju oko ravnotežnog položaja. Nema tu nikakvog kretanja jedan oko drugog. I svako ima svoj nekakav ples. Neko malo jače, neko malo slabije, neko zna plesat, neko ne zna plesat, ali više manje su na istom mjestu. U prosjeku su na istom mjestu. I dobro su međusobno povezani, jako dobro. Zato tvar u čvrstom agregacijskom stanju zadržava svoj oblik i volumen. A naravno, čvrsto agregacijsko stanje zauzima nekakav volumen. Znači, ti naši plesači zapravo čine trodimenzionalnu strukturu, uređenu strukturu. Jer njihove atome i molekule drže zajedno jake međumolekularne sile. Te sile je uspješno opisao Van der Waals, nizozemski teorijski fizičar. Te njegove sile, to je međudjelovanje između molekula koje zapravo ne mijenjaju samu strukturu, sam oblik molekule. Te Van der Waalsove sile, kako se zovu zapravo njemu u čast, mogu biti privlačne i odbojne. Frajerov doprinos u razumijevanju tih sila, pogotovo u plinovitom i tekućem stanju, bio je značajan, vrlo bitan, do te mjere čak i da je dobio neku Nobelovu nagradu iz fizike 1910. Wow, cool, man! Sjetite se priče o četverodimenzionalnom lopovu. Pa ova ekipa živi u trodimenzionalnom svijetu. Ima ih dosta, u svakom smjeru. Poznaju lijevo-desno, poznaju gore-dolje, ali i naprijed-nazad. Kako popunjavaju neki volumen, prostor u kojem se nalazi, a imaju i masu, svaki ponaosob, tako i masa u nekom volumenu definira gustoću. Što su oni gušće spakovani, bliže jedni drugima, to im je gustoća veća, jer ih više stane u isti prostor. Kako u fizici, realnost i svijet oko sebe i prirodu opisujemo modelima, pojednostavljenim prikazima, tako i čvrsto agregacijsko stanje možemo prikazati modelom kuglica. Jer svaka kuglica predstavlja određenu česticu, a njihova međusobna veza može biti prikazana elastičnom oprugom. I svaka tu kuglica vibrira, drma se, pleše. Uočite kako će se povećano drmanje jedne kuglice lagano proširiti na cijelo tijelo. Pa ako jednu zavibriramo, i ostale će se zavibrirati. A sad kad pogledamo cijelo to tijelo izvana, nekako makroskopski, gledamo tijelo kao cjelinu, vidimo kako je čvrsto tijelo građeno od malih čestica, atoma, molekula, koje su vrlo gusto posloženi u uređenu strukturu. I svaka od njih
giba se, vibrira. Ako se giba, ima energiju gibanja, kinetičku energiju. A sve su međusobno povezane. Svaka molekulica povezana sa susjedima direktno ili sa svim ostalima indirektno. I ima energiju položaja ili stanja, potencijalnu energiju. Sjetite se kako je potencijalna energija koju sustav, u ovom slučaju sustav molekule, posjeduje zbog svog položaja ili stanja u odnosu na nešto, u odnosu na druge. I onda kada zbrojimo sve te kinetičke energije i sve te potencijalne energije, svih čestica, tu dobivenu energiju tijela zovemo unutarnja energija. Vrlo često se ona označava samo sa U. Ja ću je sada za ove potrebe označiti sa EU. Unutarnja energija. Moram naglasiti kako je to kinetička i potencijalna energija svih čestica zbrojena. No, što ako maknemo uvjet da nema gorenja i počnemo tijelo grijati? Zapravo, uvodimo energiju u sustav. Dovodimo tim česticama dodatnu energiju. Ta vanjska energija koju dovodimo u sustav, na čestice u sustava, na naše molekulice, djeluje kao da im glazba na koju plešu postaje brža, ritam intenzivniji, kao da ih je onako DJ baš pogodio u dušu. I ulaskom energije izvana, taj ples postaje žešći, svakome treba više prostora, međusobno se više guraju, odguruju. Cijelo tijelo se napuhuje, raste, mijenja mu se volumen, ali masa ostaje ista. Što to zapravo znači za gustoću? No, mijenja im se volumen. Treba im više prostora. Njima raste unutarnja energija. Uz još intenzivniju glazbu neki doslovno otkidaju. Toliko se brzo počnu tresti da međumolekularne veze koje ih drže zavezane za susjede više nisu dovoljno jake i pucaju. Lagano, polagano, jedna po jedna. I molekulica, jedna po jedna, odlazi dalje. U drugo stanje, u drugo agregacijsko stanje, tekućina. No, o tom negdje drugdje.